Zahvaljujem. Kolega Čurić, pa da, vi ste u ime kluba, jel da? Bili tada, da, za pojedinačno, može. Hvala lijepo gospodine predsjedniče, malo smo se uspavali pa da, evo, ja znam da će se gradonačelnik oduševiti kad Petar Čurić spomene istarski rječnik. Dakle, to su mrežne stranice i meni je žao da se i to nije pronašlo u ovom programu u ovome ulaganju u kulturu za 2020. Radi se o mrežnim stranicama koje se bave jednom materijom koju zanimaju mjesni govori Pule i Istre. Dakle, to je jedan projekt koji se realizira u suradnji s brojnim stručnjacima raznih profila, jezikoslovcima, dijalektolozima, etnolozima. U toj rječničkoj bazi, ponavljam, istarski rječnik, nalazi se trenutno 189.000 istarskih dijalektalnih pojmova i riječi. U usporedbi sa hrvatskim rječnikom ekvivalent 1:10. Rječnik sa dijalektalnom građom obuhvaća 7 govornih područja, prikuplja se od 2001. godine, ne znam da li ste vi upoznati s time, ali trenutno sadrži 96 do 97% svih istarskih riječi, što je ogromno blago pohranjeno u razdoblju od 18 godina sakupljanja ove građe. Kolega, samo malo povežite mi to s temom ove točke dnevnog reda, programa građenja, komunalne infrastrukture, održavanja i ostalo. Samo malo da, uvod je ok, ali samo da se malo držimo teme. Pa sa komunalnim nije trebalo biti povezano, trebalo biti povezano sa kulturom. Meni piše gore potrebe u kulturi za 2020. To je program javnih potreba u kulturi za 2020. Pa dobro, povežite to s tim programom, pa povezujem upravo. Ako ima kakve veze. Hvala vam lijepa na opaski. Uglavnom, htio sam reći da, evo, interesantno da je to jedan program koji zapravo itekako označava tradiciju, zaštitu običaja Istre, istarski dijalekt i jezik koji na kraju krajeva je određeni ponos hrvatske kulture u cijelosti. Mene zanima da li ćete vi dopustiti da se ovako kulturno blago jednostavno zaboravi, da nestane. Imam informaciju da ste vi zapravo imali neke razgovore o tom smjeru, postoji nekakva namjera, to je prema odjelu za kulturu u gradu Puli, da to neko preuzme i tako dalje, imate platno i škare. Zanima me zašto se to, zašto se nešto ne napravi, neki konkretan korak u tom smjeru. Znači, ponovit ću, istarski rječnik, dijalektika, baština, jezik. Smiješno je da vas to jedan HDZ-ovac mora učiti, ja se slažem s time, ali nije bitno. To je kultura i hrvatska i istarska i podjednako, to je sve jedna priča zajednička. Mene samo iznenadilo kad su mi ljudi koji se time bave pristupili i rekli nema sluha kod IDS-a. A gospodine Miletiću, vi nosite i danas kravatu sa simbolom koze, ali se radije bavite sudskim gonjenjem pulskih rokera. Pa ne znam tko je tu lud.